Bog ljudi, dobrodošli još jedan video, ja sam Maja. Danas će video pričano o jednom super cool brendu Hermetica. Hermetica je francuski brend, osnivači Hermetike, znači John i Clara Molloy, su osim Hermetike također osnovali već popularni Memo Paris, znači niš brend, kao i Floraiku. Hermetica je brand koji se znači fokusira isključivo na održivom razvoju. Pisala sam detaljnu recenziju o ovom mirisu kojim ću pričati danas, kao i o brandu samom nedavno na svom blogu, pa ću vam svakako linkati recenziju ispod ovog videa u slučaju da mi je nešto promakne. Hermetica mirisi dolaze u količini od 50 i od 100 ml. Ovo je bočica od 100 ml. Također, ovo su ponovno punjive bočice, što znači da se gore može odvrnuti čep i ponovno se napuniti. Refil pakiranje dolazi u količini od 100 ml. Bočica je zaista jako luksuzna. Sviđa mi se boja, boja je predivna, ova doslovno šumsko-zelena boja sa zlatnim detaljima. Kutija je znači ovako visoka, miris doslovno dođe ovako na postolju. Ovo zlatno na kutiji je u biti kao kartonsko i obloženo je okolo sa znači ovom plastikom koja ide da drži taj karton u ovom kao u ovakvom obliku. Ono što je jako interesantno i zanimljivo za Hermetica brand je to što su mirisi bez alkohola i preporuča se da se pri nanošenju na kožu oni utrljaju, znači u kožu. Navikli smo inače da miris kad se pošprica na kožu, da se sačeka par sekundi da ispari alkohol i tek se onda znači primakne zapešće nosu da dobijemo dojam kakav je otprilike miris, odnosno topnote i daljnje razvijanje mirisa. No međutim, kod Hermetike oni predlažu znači da se miris odmah po nanošenju utrlja u kožu. Kad se miris nanese na kožu, paralelno se top i srednje note odmah pokažu, tako da otprilike odmah možete znati kakav je miris u pitanju. Znači ne trebate čekati nekoliko sati čisto da vidite kako se miris razvija do kraja, već taj proces traje dosta kraće. Mirisi ovog brenda su podijeljeni u 4 skupine. Znači imamo cvjetnu, drvenu, orijentalnu i zelenu kategoriju, znači mirisa kako su podijeljeni, tako da znači praktički svako može naći miris za sebe. Ja imam znači u kolekciji Verticaloud, ali svakako planiram uvrstiti još pokoji miris ovog brenda u svoju kolekciju, jer sam zaista, stvarno sam i više nego oduševljena Verticaloudom. Predivanje, bez obzira što je riječ o poprilično intenzivnom mirisu, jako lijepo se razvija na toplijem vremenu. Generalno, stvarno sam pomislila da je ovo više miris za jesen i za zimu, s obzirom da ima agar u sebi, i obično mi to je asocijacija na jače intenzivnije mirise koji najčešće nosi preko jeseni i zime. No, s obzirom da je ovdje riječ o mirisu bez alkohola, on ima izuzetnu trajnost i jako lijepo se ponaša na koži i tijekom viših temperatura. Sviđa mi se to što, kako nemaju alkohol, znači da se mogu nanijeti na kožu i tijekom ljeta, što je stvarno super, jer ja osobno uvijek mučim muku sa trajnošću mirisa. Znači želim da mi se osjeti miris tijekom cijelog dana, a kako smo navikli do sad, najčešće, barem ja, nosim laganije i svježije mirise tijekom lita i onda jednostavno oni meni jako brzo ishlape. Nemam baš običaj toliko nositi mirise sa sobom ili pretakati u dekante. Radim to, ali ne toliko često i ne sa svim mirisima i jednostavno ono, to mi onako nekad ide na žicanice i nekad se ni ne sjetim nanijeti miris ili ga nekad ni ne ponesam i slično. Verticaloud je poprilično snažan miris i zaista jako dugo traje i kažem, s obzirom da nema alkohol u sebi, odličan je za nositi preko lita. Ovo nije miris za zalijevanje, barem ne preko lita, jer stvarno je snažan. Jak je i ako se s njim zalije, mislim, ono, na visokoj temperaturi, ja mislim da je ono padanje u nesvijest zagarantirano, no međutim definitivno ću se zalivati s njim preko jeseni i zime, pogotovo preko zime. par špriceva na ruku, znači na kožu negdje tijekom dana i preko ljeta, mislim da je više nego dovoljno jer se jako je snažan, ima poprilično lijepu auru, jako se lijepo onako osjeti i poprilično je raskošan i odlično se, kako sam rekla, ponaša na visokim temperaturama. Traje mi onako ono doslovno preko 10 sati, znači trajnost mu je fenomenalna, što mi je ogroman plus. I ono što je jako bitno, što mi se ne mijenja mi se miris na loše u kombinaciji sa višim temperaturama i sa kemijom moje kože, tako da stvarno ja sam i više nego oduševljena konceptom i kvalitetom ovog mirisa. Što se tiče samog mirisa, znači ovdje agar nije u prvom planu, znači nije dominantan, bez obzira što se miris zove vertical oud, znači oud ili ti ga agar, zaista nije snažan i dominantan. On je više onako u pozadini i kao da daje taj dimnasti efekat samom mirisu. Miris u sebi ima i malinu, ima i ružu, ima i cimeta, ima i vanilije, ima i pačulija, ima i sandalovine. Znači ima zaista jako puno nota, no ono što na mojoj koži dominira najviše je mrvicu ruže, najviše maline u kombinaciji sa znači toplom bazom i taj dimnasti efekat koji dolazi od agra. Od prilike na koji tip mirisa me najviše posjetio je Oud Bouquet od Lancôme, Maison Lancôme. Lancômeov je manje sladak u odnosu na vertical oud i balans ruže koja je dominantna u Oud Bouquetu i agra, koji također je u Oud Bouquetu, je, ajmo reći, ovako, znači na jednakoj su valnoj duljini, odnosno jednak je balans jednog i drugog sastojka u Oud Bouquetu. Ovdje kod vertical ouda više je dominacija maline, znači nije isti balans jednog i drugog sastojka, najdominantnijeg sastojka kao što je kod Oud Bouqueta. Tako da ono što hoću reći je da Oud Bouquet ima ipak intenzivniju notu agra u sebi u odnosu na vertical oud. Ako želite zakoračiti u svijet agra, čisto da vidite da li bi vam se to svidjelo, vertical oud je definitivno siguran izbor. Također je i Oud Bouquet, no međutim vertical oud po mom mišljenju je još sigurniji u odnosu na Oud Bouquet jer se oud u Oud Bouquetu ipak malo više osjeti u odnosu na vertical oud. Ovdje je zaista, znači u vertical oudu je malina jako slasna, jako onako sočna, doslovno mi ono graniči skoro pa sa marmeladastom malinom. Znam da sam napisala u recenziji na blogu da je doslovno osjećaj kao kada se radi marmelada, znači ili džem od maline na špakeru koji se grije na drva. Znači takav je efekat, znači u zraku se osjeti sočnost te maline, znači i šećera i svega, znači slatkoća maline se osjeti u zraku, a oko mene je znači toplina koja naravno izlazi špakra iz peći i s tim da ovdje ne pričam o toj toplini i zato što se grije na drva, ne pričam o tome da je riječ o mirisu koji također asocira na paljenje drva kao na primjer by the fireplace, ne. Znači ovdje nema uopće takvog tipa mirisa, znači zapaljenog drveta u šporetu i slično, ne, nego samo ta toplina, ta ona ugodna toplina pomiješana sa tom slasnom slatkoćom maline. Znači tako otprilike je meni asocijacija i zaista u pozadini se osjeti taj dimnasti efekat, ne kao dim, klasičan dim, pogotovo tijekom zime, nego je više onako, samo daje asocijaciju da ima nešto dimnasto u pozadini, ali nikako dominantno. Miris je jako ugodan, jako je lijep, kažem na intenzivniju je stranu, tako da ako volite orijentalne mirise, ako volite drvenaste mirise, ako volite znači takvu kombinaciju, toplo preporučan. Jako je, kažem, trajan i osim svega toga što sam još nabrala za hermetiku, mirisi su i hidratantni, što mi je onako odlično, jer mislim, nije losijom za tijelo u pitanju, s obzirom na sve benefite, bez alkohola, nije hidratantan i slično. Ovdje je baš zaista riječ o eau de parfum koncentraciji i koja je, znači, hidratizira kožu i, znači, ne isušuje kožu jer nema alkohola u sebi i stvarno ja sam cijelim konceptom zaista jako, jako oduševljena, što je stvarno super, znači veganski su, cruelty free, clean, i ono što mi je fora što ako se naruči miris, znači preko njihove web stranice, posadit će drvo, znači u ime osobe koja je kupila miris, znači za jedna kupnja, jedno drvo. Također, ako se prijavite na njihov newsletter, dobiva se 10% popusta za prvu kupovinu, ili eventualno ako naručite Discovery set, dobivate možda protuvrijednost tog Discovery seta, za, znači da vam se umanji račun za full size bočicu, ili 15 eura popusta, tako nešto otprilike, nisam 100% sigurna. Znači imaju zaista razne te nekakve pogodnosti i benefite, i iznad svega nisu, znači ono, mirisne vodice u pitanju. Ja sam iskreno bila poprilično skeptična kad se taj brend pojavio u Hrvatskoj, mislila sam kao bezalkoholni su, zeleni su, nekako clean, green i slično. Ja sam mislila da to jednostavno nisu mirisi za mene, jer sam smatrala da jednostavno niti jedan od njih neće biti dovoljno jak i dovoljno snažan za moj ukus, no međutim stvarno sam se itekako dobro privarila. Ako volite Oud Bouquet, ovoga ćete voliti sigurno, možda čak i više, tako da stvarno sam i više nego oduševljena i definitivno planiram još koji miris uvrstiti u svoju kolekciju, moram sad još odlučiti koji, jer sviđa mi se jako puno. Tako da toplo preporučam. Bočica je stvarno ono, teška je, debelo staklo je u pitanju, mislim deblje staklo je u pitanju, definitivno, čak i čep dosta onako ono, teži i stvarno prekrasno izgleda, čak i kao ukras, zaista, evo ne mogu ga dovoljno nahvaliti. Cijenovno su čak, rekla bi, i prihvatljivi, 95 eura je 50, ne, 95 ili 100 euro, oko 100 eura je 50 ml, što smatram da je čak i ok, s obzirom da je riječ o niš brendu, tako da ono, stvarno mislim da je totalno fair za današnje cijene. I mislim da sam vam rekla sve što sam imala za reći za ovaj brend. Toplo preporučam da bacite oko na njega ako imate ako vas naravno interesira, jer smatram da su zaista vrijedni pažnje s obzirom na cijeli taj koncept i cijelu tu priču. Ja sam stvarno evo, zaista ugodno iznenađena i jako mi je drago da sam ipak da su moje pretpostavke i predrasude razbijene sa Verticaloudom, koji me je zaista stvarno oduševio. Zbog trajnosti, zbog mirisa, zbog svega, ambalaže, bočice, koncepta cijelog brenda, evo stvarno tople preporuke s moje strane. I to vam je to za ovaj video. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se sljedeće. Ćao!